zbog čega su ovi naši pjesnici i pisci nesretni Krleža i Andrić tako završili. Krleža je bio najnesretniji od svih hrvatskih pisaca. On je zato proučavao sve živo da dokaže nama, jer on je išao u vojnu školu, kaže, dokaže da i mi zna, da i on zna koliko znamo mi koji smo gimnaziju završili. On je bio vanbračno dijete katoličkog svećenika s Kaptola. Tamo možeš misliti kako je bilo to i duši, koju sramotu je on doživljavao u svome gradu. A Andrić je na drugi način problem riješio. On je isto nastao u vagonu jednom na putu od Travnika prema Sarajevu i tamo ne znam koje mjesto. On je pak fratarsko dijete. I onda kad se sastanu ovi dijecezanski svećenici i fratri, onda fratri kažu, naš je dobio Nobelovu nagradu, a vaš nije. On je napisao najbolje svoje djelo, zbirku pjesama Ex Ponto.